Tržnim pregovorima, dakle, kao što sam rekla, sudjelovali su vlasti autonomne pokrajine, Zapadna Bosna i bosanskih Srba. Zbog čega nisu sudjelovali predstavnici armije BiH? Naime, srpska strana ne želi potpisati mir sa snagama petog korpusa armije Bosne i Hercegovine. Razlog je jasan, potpuno nepovjerenje i dosadašnja praksa vlasti u Sarajevu, kako vojnih, tako i civilnih, da se svi potpisani pregovori krše i da se nijedna dogovorena stvar ne ispoštuje do kraja. Zbog toga srpska strana smatra da jedino vlasti autonomne pokrajine Zapadna Bosna mogu garantirati sprovođenje mirovnog sporazuma iz razloga što Srbi u Bosni i Hercegovini imaju puno povjerenje u politiku koja se vodi od strane organa vlasti autonomne pokrajine Zapadna Bosna na čelu sa predsjednikom Abdićem. A to povjerenje je izgrađeno već i kroz ovaj period od gotovo 4 mjeseca, jer vam je poznato da dana 22. listopada 1993. godine u Beogradu između doktora Radovana Karadžića kao predsjednika Republike Srpske i gospodina Abdića kao predsjednika autonomne pokrajine Zapadna Bosna potpisana deklaracija o trajnom i sveobuhvatnom miru na područjima autonomne pokrajine Zapadna Bosna sa između muslimanske autonomne pokrajine i Republike Srpske. No, ne dovodi li upravo takva situacija?